Vjerski odgojno-obrazovni rad je demokratsko pravo stanovnika jedne zemlje, ukoliko oni to pravo žele, a sa aspekta islama je dužnost roditelja. Sistemski organiziran, ovaj oblik rada ima veliki značaj za cjeloviti razvoj dječje ličnosti i njegovu pripremu za daljnji odgojno-obrazovni rad kroz školski sistem. U Bosni i Hercegovini vjeronauka je uvijek imala važno mjesto u obrazovnom sistemu. Izuzetak su bile godine komunizma, od 1945. do 1990. godine, kada su škole bile hermetički zatvorene od svakog vjerskog uticaja. Nakon prvih demokratskih izbora u Bosni i Hercegovini 1990. godine, Islamska zajednica pokreće aktivnosti prema Ministarstvu obrazovanja za povratak vjeronauke u nastavni plan i program osnovnog obrazovanja. Tadašnji ministar je bio spreman na razgovore i davanje mogućnosti da u tome smislu pokušamo se pripremiti kako bi vjeronauka sa nastavnim planom i programom, sa kadrovima i svim drugim što je pretpostavka za njezino uvođenje u škole bilo potpuno spremljeno da bi se moglo to odraditi kako treba. Početkom školske 1991-1992. godine u Sarajevu je eksperimentalno uveden predmet vjeronauka, ali započeta eksperimentalna nastava nije dočekala regularni kraj školske godine. Naprasno je prekinuta 6. aprila napadom na Sarajevo i početkom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ja vjeronauku predajem već od 1992. kada je vjeronauka počela kao eksperimentalan predmet u školama. Prekid je bio kada je počela agresija na Bosnu i Hercegovinu. Dok smo se organizovali, dok je nastava počela, uslovi u kojima smo radili su bili izrazito teški. Djeca su po punktovima bila organizovana. Ja sam morala prelaziti od punkta do punkta. Ispod špicaste stijene sam prolazila da bi stigla na vrijeme svojim đacima. Ponosna sam što sam u toku agresije predavala vjeronauku, jer je to bio vid otpora agresoru. Također sam ponosna što danas predajem vjeronauku, obzirom na iskušenja kroz koja omladina danas prolazi. Odmah nakon rata pristupa se sistemskom rješavanju pitanja vjeronauke u školi. Danas vjeronauka zauzima značajno mjesto u odgojno-obrazovnom sistemu Bosne i Hercegovine. Ovaj nastavni predmet pohađaju djeca od predškolskog do srednjoškolskog uzrasta. Vjeronauka se odvija u osnovnim i srednjim školama na nivou cijele države, dok u predškolskim ustanovama samo u pojedinim gradovima. Državni krovni zakon za škole je vjeronauci osigurao ravnopravan status sa drugim predmetima, kao i radno-pravni status vjeroučiteljima. To je stabiliziralo položaj ovog predmeta u odgojno-obrazovnom sistemu državnih škola u Bosni i Hercegovini. Čitav je niz tu nastavnih zadataka i ciljeva ovoga predmeta koji su uspješno realizovani i oni su evaluirani odmah posredno ili neposredno, posredno u samom procesu nastavnog rada od strane nastavnika vjeronauke koji izvodi taj predmet do menadžmenta škole. Misli se na stručni dio škole gdje radi pedagog zajedno sa ostalim kolegama u tom stručnom timu, a nakon toga mi iz pedagoškog zavoda, znači stručne službe na kolegijima, procjenjuju opravdanost određenog predmeta, odnosno da li on realizovao uspješno nastavne ciljeve koji su postavljeni kroz zadatke i ciljeve tog predmeta. Rezultati istraživanja pokazuju da islamsku vjeronauku na nivou Bosne i Hercegovine na svim nivoima obrazovanja, od obdaništa do srednje škole, pohađa preko 90% djece. Velika polaznost na predmetu islamske vjeronauke je pokazatelj i dobrog i kvalitetnog rada vjeroučitelja,
njihovog angažmana u školi i izvan školskih zidova, te dobrog prijema kod učenika i roditelja. Porodica ima najveći utjecaj na dijete jer ga ona oblikuje i odgaja. U školi se taj odgoj nadograđuje dodatnim sadržajima kao što je vjeronauka. Primjer za to je i općina Bosanska Krupa gdje je polaznost vjeronauke 100%. U dobroj saradnji između menadžmenta i škole i djece i roditelja mogu se postići veoma uspješni rezultati. Vjeronauka ima važnu pozitivnu i transformirajuću ulogu u društvu. Promovira opće humanističke ciljeve koje usmjerava na osobu u zajednici. Učenika promatra kao osobu koja ima svoj tjelesni, duševni i duhovni identitet, što je posebno značajno u današnjem vremenu pošasti, otuđenja i nesigurnosti. U saradnji sa roditeljima, pred koje je vrijeme postavilo svoje velike i bolne zahtjeve, vjeronauka postiže izvanredne rezultate kada je u pitanju dobar odgoj. Svakako da vjeronauka i obrazuje svoje učenike i da mi njima prenosimo svoja znanja, razvijamo kod njih učeničko mišljenje, kreativnost, emocije, ali akcenat se stavlja na taj odgojni moment gdje mi pokušavamo kod svojih učenika razvijati odgojne i duhovne i moralne vrijednosti. Pogotovo u ovom vremenu moralne pustoši i duhovnog obezličenja. Živimo u svijetu brzog tempa načina života i smatramo da pomažemo roditeljima u odgoju njihove djece, ali svakako da nastojimo i da opravdamo povjerenje koje su nam oni ukazali. Zaista nije bilo uopće dileme kada je bilo pitanje da li da moje dijete pohađa islamsku vjeronauku ili ne. Ja sam jako zadovoljna tim predmetom, jako zadovoljna onim što moje dijete uči tu na časovima islamske vjeronauke i svim onim vrijednostima koje ona uči zajedno sa vjeroučiteljom. S druge strane sa nama roditeljima koji se trudimo da te iste vrijednosti koje sam nabrojala nekako ugradimo u njen život. Upravo zbog toga što je vjeronauka velika podrška roditeljskoj brizi za odgoj djeteta, veoma je bitno još od ranih godina djetinjstva dijete upoznavati sa onim sadržajima koji će biti temelj za izgradnju zdrave ličnosti. To jeste zadatak vjeronauke u predškolskom odgoju i obrazovanju, a aktivnosti na vjeronauci ne razlikuju se od svih ostalih aktivnosti djece u obdaništu. Biti vjeroučitelj u obdaništu je jako lijepo, ali istovremeno i veoma odgovorno. Djeca u tom periodu su jako osjetljiva i zahtijevaju veliku pažnju i ljubav i zahtijevaju da im se prilazi na jedan posebno emotivan, možemo reći, način. Vjeroučitelj u obdaništu nije samo vjeroučitelj. On je prije svega osoba u koju se djeca ugledaju. On je odgajatelj, on je osoba u koju djeca treba da imaju povjerenje, koju treba da vole, koju treba istovremeno da uvažavaju i poštuju. Vjeronauka u vrtiću uči se kroz igru, kroz demonstraciju, kroz lutkarsku predstavu, kroz razgovor, kroz pjesmicu i sl. Realizacija ovih metoda odvija se na taj način da je dijete punopravni sudionik u odgojno-obrazovnom procesu. Djetetu se prilazi sa puno pažnje, sa puno ljubavi i uvažavajući njegove interese i njegova pitanja. Ja sam na vjeronauci naučila kako nas Bog voli i čuva. Učiteljica nam priča priču o poslaniku Muhamedu i uvijek nešto radimo dobro. I nije važno koja je boja za bojanku da bojimo, nego koja je boja i tu bojimo. Ja volim učiteljicu svoju zato što nam ona čita lijepe priče. Bože, olakšaj, ne otežaj. Bože, završi se dobrim. Amin. Vjeronauka se integracijski oslanja na sadržaje i kompetencije drugih nastavnih predmeta i podupire zajedničke odgojne i obrazovne ciljeve. Vjeronauka u školi na taj jedinstven način upotpunjuje, jača i razvija odgojno djelovanje škole. Kako bi postigli što bolje rezultate, vjeroučitelji u nastavu uvode inovacije, koriste razne savremene metode,
multimedijalne prezentacije, odmičući tako od slike vjeroučitelja kao serije informacija o religioznoj činjenici. Vjeronauka je predmet koji može da se sprovede kroz praktičnu nastavu, znači van školskih prostorija i na taj način da doprinese društvenom, kulturnom, duhovnom i vjerskom razvoju ovog društva, prvenstveno djece. Djeca su posebna priča. Znači, to su bića sa najčistijim dušama na planeti Zemlji. I takvim bićima treba prilaziti sa puno pažnje, sa puno ljubavi. Dakle, to je budućnost ove domovine. To je kičma ove države. Humanitarni rad je postao jedan od prepoznatljivih obilježja rada vjeroučitelja u školama. Iako je osnovni posao svakog nastavnika realizacija nastave i pratećih školskih obaveza, humanitarni rad vjeroučitelja jeste i odraz entuzijazma i posvećenosti dobru. Na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu vjeroučitelji godinama realiziraju projekat Pomoć bolesnoj djeci, kako bi djeci koja se liječe učinili boravak prijatnijim. Cilj našeg projekta jeste svoj djeci olakšati boravak u bolnici, a prije svega izmamiti osmijeh na njihova lica. Sadržaji koji se realiziraju u projektu su primjereni mogućnostima djece u tom trenutku, pa su to najčešće radionice koje one žele, igre sa papirima, slušanje i pričanje, prepričavanje priča, slušanje i razgovor s učenicima uz empatiju i uvažavanje. Kad se sljedeći put susretnemo, mi za uzvrat dobijemo crtež sa ljubavlju, naslikan, poneku pjesmu, pa čak i knjigu koju su napisali pri liječenju sa posvetom djevojčice. Posebno nas raduje poklon, njihov osmijeh i radost pri ponovnom susretu. Mnogobrojne humanitarne akcije i aktivnosti vjeroučitelja i njihovih učenika pokazale su se kao dobre odgojno-obrazovne smjernice praktične vjere. Realizirane akcije nije moguće nabrojati, ali je svaka humanitarna akcija potvrda činjenice da vjeronauka nije samo puki teorijski predmet, nego pozitivna energija koja treba i može dati doprinos boljitku bosansko-hercegovačkog društva. Najveći uspjeh je svakako uvjerenje učenika u potrebe činjenja dobra, sebi i drugima. U Goraždu vjeroučitelj Begzudin Jusić se sa učenicima našao na usluzi onima kojima je pomoć bila najpotrebnija. Posljednjim valom poplava koje je obuhvatilo grad Goražde, našlo se preko 200 porodica u zaista teškom položaju i stanju gdje su morali seliti iz svojih domova i koji su morali se suočiti sa situacijom da se njihovi domovi poplavljeni. Mi nismo ostali skršteni ruku kao vjeroučitelji, pokušali smo da damo svoj skromni doprinos. Obavili smo razgovor sa širim krugom učenika gdje smo odlučili da pomognemo djeci koji su poplavama bili obuhvaćeni, gdje su njihovi domovi bili poplavljeni. Mi smo došli do tih domova, uspjeli smo da razveselimo i razvedrimo tužna lica porodica i učenika koji su bili poplavom obuhvaćeni. I nama zaista to čini jedno veliko zadovoljstvo. Naravno, ovo nije posljednja akcija, niti je bila prva, ni zadnja. Gdje se god bude ukazala prilika, mi ćemo se truditi da pomažemo svima onima kome pomoć bude potrebna. Međutim, primjeri humanosti, predanosti pozivu i požrtvovanosti vjeroučitelja ovdje ne prestaju. Najbolji primjer požrtvovanosti i zalaganja za više ciljeve jesu vjeroučitelji sa područja manjeg BiH entiteta, koji svoju misiju obavljaju uz veliki napor, ali veoma uspješno. Ovdje su djeca predivna. Naravno da se na sve živo odrazi i trenutno stanje i u državi, trenutno stanje u narodu, ekonomija, sve igra naravno ulogu u izgradnji ličnosti. Tako isto i djeca najviše osjeti. Postoji svakako đaka i djece koji nisu u mogućnosti da kupe sebi knjige. Mi smo tu na raspolaganju da pomognemo našoj djeci, da im damo i sveske, da im damo i knjige, da pokušamo na bilo koji način da djeca budu ravnopravna drugoj djeci, da ne budu diskriminirana na bilo koji način. Obzirom da je situacija teška prilično svugdje u našoj državi,
teška je i ovdje. Međutim, djeca to osjećaju, ali ne traže puno. Traže samo malo. Dovoljno da bi mogli se normalno školovati, da bude ravnopravno ostaloj djeci. Kroz plan i program predmeta islamske vjeronauke, kako u školama, tako i u predškolskim ustanovama, vjeroučitelji se ne zadržavaju samo na podučavanju djece vlastitoj vjeri. Uvažavanje drugog i drugačijeg jedan je od glavnih principa kojima vjeronauka podučava. Grupa vjeroučitelja iz Visokog, profesora islamske vjeronauke iz srednje škole Hazim Šabanović, tako je čak pripremila i objavila knjižicu u kojoj na jednostavan način predstavljaju druge religije. Možda je čudno što profesori islamske vjeronauke pišu o drugim religijama i drugim vjeroispovijestima, dakle najviše kršćanstvu i judaizmu, ali obzirom da smo mi dobro upoznati sa tim religijama, sa njihovim obredima, propisima i tako dalje, željeli smo na neki način da i učenicima islamske vjeronauke približimo ono što je najvažnije, što je najosnovnije iz tih religija. Educiranjem se postiče tolerancija. Obično su ljudi netolerantni kada ne znaju o drugom. Željeli smo da pokažemo BiH javnosti da predmet vjeronauka ima svoje mjesto na ovim prostorima i da predmet vjeronauka može biti taj koji će podići nivo tolerancije. Veliki broj učenika je pokazao ogromno interesovanje. Nakon iščitavanja ove brošure i nakon tih upitnika koje su oni popunjavali, dešavalo se da postavljaju nam dodatna pitanja, da im damo još više informacija, podrobnije, zašto je to tako. Pravili smo im paralele, upoređivali. U islamu je ovako, na drugoj strani u judaizmu je taj obred, ima sličnosti sa islamom ili u kršćanstvu i tako dalje. Tako da su djeca doista bila izvanredna, izvan naših očekivanja. Udruženje vjeroučitelja kantona Sarajevo izdaje časopis Elif. Sam naziv časopisa označava početak jednog novog, dječjeg, edukativno-zabavnog časopisa. Čist nijet i jaka želja bili su recept za uspjeh. Od ideje do realizacije učestvovali su vjeroučitelji, tako da sve što se nalazi u časopisu je rezultat vjeroučitelja koji su uložili svoj vlastiti trud, znanje i vrijeme. Ono što je zanimljivo da u časopisu niko nije zaposlen i sav posao se radi volonterski. Cilj je da se popuni praznina koja je nastala prestankom izlaska časopisa koji su bili sličnog karaktera. Danas su vjeroučitelji vrijedni članovi kolektiva. Vjeroučitelji su članovi raznih komisija, školskih odbora, rukovodioci u sindikatima. Vjeroučitelji u nekim školama obnašaju funkcije direktora, zamjenika direktora ili obavljaju druge važne poslove u svojim zajednicama. Svojim trudom, stručnom naobrazbom i spremom, te iskustvom postižu sjajne rezultate u svom radu i to njihovi kolektivi prepoznaju. Njihov je posao jedan od najplemenitijih poslova u kojem se osoba daje s puno ljubavi, žrtve i odricanja, a ujedno je izazov i radost. Mi učimo naše učenike da znaju da trebaju čuvati svoj identitet, a poštivati tuđi. Mi nastojimo da naši učenici budu mali istraživači, da ne pristaju na serviranje činjenica. Želimo da svojim istraživačkim radom dođu do zaključaka i trudimo se da što manje budemo učitelji, a što više budemo voditelji, da vodimo djecu kao samostaljivanju u procesu sticanja znanja. Historija nam je dokazala da su mnogi likovi bili obrazovani, a nisu bili odgojeni. Naši učenici treba da budu i odgojeni i obrazovani. Iako u savremenom poimanju odgoja i obrazovanja odgovornost za uspjeh vjeronauke u školskom sistemu nije samo na vjeroučiteljima, ipak treba naglasiti njihovu značajnu ulogu. Vjeronauka jeste ponos, ali i velika odgovornost. Ostvareni pozitivni rezultati vjeronauke u Bosni i Hercegovini potiču na obavezu čuvanja i njegovanja postignutog, te na istrajnosti na općem dobru. Profesori koji nam predaju vjeronauku
nas uče kako da se ponašamo u društvu i prema drugim osobama, a isto tako kako da vjerujemo u Boga i da slijedimo vjerske propise. Volim ići na vjeronauku zato da bi nešto naučio i da se družim sa svojim prijateljima. Vjeroučitelji nas više poučavaju o stvarima života. Iz vjeronauke ćemo naučiti dosta o islamu. Naučili smo da nam je Bog podario sve što je oko nas. Se treba fino ponašati sa roditeljima, svakim.